Nije li lijepo otputovati negdje, doživjeti nešto novo, nakratko se maknuti iz svakodnevice? Kamo god se zaputili možete računati na lepeze mogućnosti Zagrebačke banke. U lepezama dobivate usluge servis centra za pomoć u zemlji ili inozemstvu, te putno osiguranje koje pokriva mnogo više od uobičajenih osiguranja. Što god vam treba na putu, od bolničkog smještaja do popravka automobila ili pravne pomoći, dovoljan je jedan telefonski poziv i sve će biti riješeno na najbolji način. Auto vam je jednostavno stao nasred ceste. Nemojte se uzrujavati, sve ćete riješiti jednim telefonskim pozivom servis centru. Ako je moguće, vaš će automobil biti popravljen odmah. Ako ne, vučna služba će ga otpremiti do najbliže automehaničarske radionice ili ovlaštenog servisa. Ni dalje ne morate brinuti jer potrajali popravak možete dobiti zamjenski automobil, plaćeno noćenje ili prijevoz do vašeg odredišta. Na sve to možete računati u Hrvatskoj i 30 zemalja na području Europe. Uz putno osiguranje u lepezi na svako se putovanje možete lakše otisnuti znajući da vam je u inozemstvu dostupna medicinska pomoć, bolnički smještaj i dostava lijekova. Dođe li do nezgode ili bolesti, servis centar će se pobrinuti za sve, pa i za smještaj vaših suputnika. Visina pokrića u nizu različitih situacija ovisi o modelu lepeze koju ste odabrali. No sa svakom ste lepezom sigurni i mirno se možete otputiti bilo gdje.